Pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu ćemo pogađati mjesta po lokacijama u Fortniteu. Kao što možete da vidite na ekranu, imamo sajt koji se zove Verin Fortnite i ovaj sajt nam daje određenu lokaciju u Fortniteu i mi trebamo pogoditi gdje je to mjesto na mapi. Gdje je ovo mjesto sad? Znam gdje je ovo mjesto. Samo sekund da vidim na mapi gdje je to bilo. Ja sam zaboravio, tu je bilo. Ali sad, evo ga. Tu je ovo sa strane... Vajda tu, ako se ne varam. Jel tu? Znači ako je krug... make. Nice, to je to, pogodili smo. Dobili smo 500 poena, 0 metara away. Dobro je, pogodili smo. I jo, gdje je sad ovo mjesto? Aha, kod mosta. Gdje to može sada biti? Ne znam da li ovaj most. Jel bio ovaj most? Ne, nije. Ili je? Je ovaj most, ako se ne varam. Ali sad ne znam na kojoj strani je. Ako je ovo leva strana kod drveta, maybe... Tu. 57 metara away. Pad. Ne, to je bilo kod drugog mosta. Nema veze, nema veze. Next round, ajmo da vidimo šta će nam sada dati. Šta je ovo? Aha. Mislim, ovo trebalo bi biti negdje kod vode. E sada ne znam gdje je tačno ovo. Maybe, nije tu, tu je negdje ovo. Aha, evo ga, tu je, znači mi smo, ako je dobro, mi smo levo dole, tu je vajda, tu negdje maybe. 24 metara, hteo sam tamo da markam i predomislio sam se, nema veze. Okej, okay. Ovo mjesto znam gdje je, a ovo mjesto znam gdje je, tu sam lendo puno. Zaboravio sam kako se zove ovo mjesto, ali znam da je ovo tu. Znam da je ovo tu definitivno, i sada ne znam na kojoj strani je ovo. Aha, vidim, velika kuća je ova. Ova. I ovo je levo od nje. Pa ide tu negdje, ne znam. 17 metara away. Jel moguće da je bilo sa druge strane? Ali loše što ne možemo pogoditi na kojoj strani je sve. Ovo znam gdje je, ovo definitivno znam gdje je, samo trebamo tačno pogoditi mjesto. To je u gradu. E sad gdje je bila mala kućica, to stvarno ne znam. Evo je. Jel je? Jel nije? Ili je ovo mala kućica? Ako je ovo mala kućica, onda bi trebalo biti... nije. Nema veze, tu. 10 metara. A znao sam da nije tamo, na drugoj strani je bila. Nema veze, nema veze. Idemo sljedeće. Aha, ovo je u pustini. E sada, gdje bi ovo moglo biti? Da li je tu... E ovo stvarno ne znam gdje je bilo. Ne znam stvarno gdje bi ovo moglo biti. Maybe... Ne znam, tu ću markat. 77 metara away. Koliko je ovo daleko bilo? A pokazuje nam da je tu gore. Ono, ne, stvarno ne znam. GG, nema veze. Nema veze, idemo na sljedeće mjesto. Ovo mjesto ne znam gdje bi moglo biti. A mislim da je ovo mjesto... Gdje bi ovo mjesto moglo biti? Ja znam da je na centar mape. Mislim, ako se ne varam... Ne, ne na centar mape. Tu sam htio da kažem. Ali sad... Ja sam ispred njega. A mislim da je ovo ispred njega. Ako se ne varam, tako da markaću tu. Nice, to je to. 0 metara away. Ovo nam je drugi 0 metara away, ako se ne varam. Za danas, tako da dobro je, pogodili smo. I ovo znam gdje je. I ovo znam gdje je. Ne znam da li se sjećate, u ovoj sezoni tu je bilo hilofanje i mi smo uspjeli tu hilofat. Tako da ne gubimo vremena, ja znam da je to tu. 100% je tu. Evo ga, kamion je tu. Evo, 0 metara away, mislim da ćemo biti. 1 metar, dobro je, super. Uzeli smo opet 500 poena, to je super. Gdje je sad ovo? I ovo znam gdje je. Chapter 3 mapu stvarno znam puno, zbog toga što sam dosta lendo tu na ovih mjesta. E sada, ovo mjesto i sada tu. E kako ću sad ja tačno pogoditi, ne znam, ali vajda je jedno od ovih rupa, mislim da je tu negdje. Ja ću markati tu pa ćemo vidjeti. 3 metara, vej, bilo je malo ispod. Jel moguće? Nema veze. Nema veze, dobro je. E, ovo. Ovo je kod snijega. Znači, to bi moglo negdje biti... gdje bi to moglo biti? Mislim da je... Čekajte, gdje je bio...
Aha, evo ga tu. E, ovo mi je trebalo, znači ovo mjesto je u stvari ovo tu što vidimo. I ovo je desno od njega, tu je negdje, mislim da je tu negdje. Nice, 5 metara away. 467 poena smo dobili za 5 metara away, to je super. Ovo mjesto je do Sleepy-a. Sada nađemo Sleepy, Sleepy je tu na mapi. E sad, gdje može biti ovo mjesto? Ako je Sleepy tu, i ovo je već put. Evo ga put, sad trebamo naći samo reboot. Gdje je reboot? Tu ću markat. Nice, 1 metar away, jel moguće? GG, dobili smo 500 poena, 1 metar away. Opet smo tu u pustini. E sada, pustina je, čekajte samo sekund da vidim. Opet kod ovog mjesta, tu samo malo levo kod kuće. Nice, evo, da pogodimo sad, imamo još 10 sekundi skoro, da probamo tačno 0 metara. Tu. Nice, to je to, 0 metara, GG. Ovo mjesto sam znao, tako da dobro je, pogodili smo. E, ovo sada je kod vode. Voda treba biti, ovo mjesto znam. E sada, da li ću ja to mjesto naći na mapi, to nisam siguran, ali to mjesto znam, to sam siguran. Mislim da je, nije tu, malo je, ja neću ovo pogoditi. Evo ga, tu. 2 metara away, jel moguće? Koliko smo ovo brzo kliknuli 2 metara away? Nisam vjerovao da ću pogoditi, ali dobro je. Opet smo tu kod vode, znači, to je, tu. E sada, tu imamo i kuću, evo ga, to je to. Opet ćemo biti 0 metara away. Znači, ako je ovo tu, onda opet ćemo nešto tako. 18 metara away. Ne, to je bilo sa druge strane. Gledajte u stvari koliko ima. 1, 2, 3. Jel moguće, to je bilo sa druge strane. Nema veze. Ovo mjesto znam, dobit ćemo 0 metara away. 0 metara away ćemo dobiti, ovo mjesto znam. Ako je... Stojka. Čekaj. Kuća je tu. Ti si tu. Pa otprilike ovako tu negdje, ja mislim. Evo ovako tu možda. 5 metara away. Ne, to je bilo sa druge strane. Jel moguće da je tamo bilo? Ja sam mislio da je tu, nema veze. Dobro, nema veze. Ovo mjesto znam, ja stalno samo pričam ovo mjesto znam, ali stvarno ovo mjesto znam zbog toga što sam puno igrao ovu sezonu, mislim, uvijek sam igrao Fortnite puno, ali ovako. 1 metar away. Jel moguće, ja sam mislio da ćemo sad dobiti 0, ali dobili smo 1, nema veze. Ovo je isto tu gdje je voda, dosta lokacija smo dobili kod vode. Znači, otprilike tu negdje, ovo je levo, to će biti možda tu negdje, otprilike. Nije, 23 metara, to je bilo sa druge strane. Ovo mjesto isto znam, e sada, da li ću ja pogoditi gdje je tačno, to ne znam. Znam da je, ovo je stojka drugi grad, tu. Mislim da je tu. Ili ne, nije. Malo dole, ako se ne varam. Je, tu je. Otprilike tu negdje, maybe. 0 metara. Nice, what? Ovo nam je bio najbolji do sada pogađaj. Mislim, do sada smo najbolje ovo pogodili zbog toga što je bilo brzo. Ovo znam gdje je. Slepi ili Sleepy, zaboravio sam kako se zove grad. Tu sam stvarno puno lendao. I ovo je sa druge strane... Tu. Nice, 0 metara. GG, to je to. Ja ne znam, bili smo malo spori, ali pogodili smo. Vajda tu negdje. Nice, dobili smo Victory Royale. Šta je ovo? Ovo nisam očekivao na kraju, GG. To je to što se tiče ovog videa, hvala puno svima što ste gledali video, nadam se da ste uživali, ako vam se dopao ovaj video bacite like, nemojte da zaboravite da se subscribe-ate, upalite zvonce da vam stižu notifikacije za svaki novi video i vidimo se u sljedećem videu.